Moje savjetovanje trenutno vjerujem na najvažnija uputa koju će sve zemlje članice EU biti dužne ugraditi u svoje planove, bilo strateške, bilo prostorne ili bilo razvojne. Ili govoriti o Naturi 2000 koja je zaštićena EU direktivama od kojih je pravno jači samo Hrvatski ustav. Gospođa Vladimira je rekla nešto o ustavu, pa tako da to ne bi uglavnom. Ono što bi iskoristio svojih 10 minuta je da istupam, da govorim kao dragovoljac Domovinskog rata. I za to izlaganje sam odabrao strategiju nacionalne sigurnosti Republike Hrvatske izglasanu u Saboru u srpnju 2017. godine. Znači, friško. Vidjet ću ako mi vrijeme dozvoli, pa ću malo dublje ući u tu strategiju. Ono što sam samo izvadio djelomično iz strategije, znači to je najvažniji dokument, znači šta sam od vrha. Znači, strateški ciljevi iste su ekološka Hrvatska, između ostalog, ekološka Hrvatska. Uspostava i razvoj sustava domovinske sigurnosti su, između ostalog, zaštita kritičnih infrastruktura, potpora i djelovanju široke javnosti, te stručni i građanski nadzor. Prije toga ono što ima inicijative javno je dobro kao dijela šire javnosti, tražimo, očekujemo od vas kao predstavnika Županijske skupštine je da projekt Vis Viva, znači RHE Vrdovo i KKP Peruća u cijelosti odbacite. A zašto? Dio uvažene struke je već objasnio monstruoznost samoga projekta Vis Viva u dijelu termoelektrane. Ja mislim gospodin Cvitković jako kvalitetno. Znanstveno su to dokazali, te kao takvu treba izbaciti svih planova i tu se nema što dodati, ali bih želio istaknuti jedan drugi jednako važan problem. Zbog prelaska na čistu energiju, posebno vjetroelektrane, ostaje činjenica da će se stabilnost čitavog elektroenergetskog sustava Republike Hrvatske u budućnosti bazirati na reverzibilnim hidroelektranama, te je pitanje vlasništva nad njima pitanje od nacionalnog interesa, ali i pitanje državne sigurnosti. To bi molio da zapamtite. Pitanje državne sigurnosti. Jer tko gospodari vodom i energijom, on gospodari i državom. Zato je nedopustivo strateškim projektom proglašavati predaju kontrolnog mehanizma elektroenergetskog sustava u ruke privatnih i interesnih grupacija. Nedopustivo je bazene vode dati pod kontrolu istih. Pošto to smatramo činom ugroze nacionalne sigurnosti, tražimo preispitivanje odgovornosti svih onih koji su bilo kao državni zaposlenici ili kao politički predstavnici ovu odluku potencirali i na kraju je moguće donijeti. Time su ugrozili najvažniji resurs pitke vode, o kojoj ovisi život ljudi u Dalmaciji, ugrozili su naša temeljna ljudska prava zagarantirana Ustavom Republike Hrvatske, što se može smatrati pokušajem nasilnog iseljavanja ljudi iz naših krajeva. Stoga inicijativa je javno dobro uputila u Sabor sve ovo što smo danas ovdje rekli, sa zahtjevom da se poništi status strateškog projekta za RHE Vrdovo kao privatne investicije. Naš zahtjev, to vjerujem niko od vas ovdje ne zna, ne može ni znat, naš zahtjev je u Saboru na odgovarajućem mjestu već zaprimljen, a sadrži zahtjev za preispitivanje odgovornosti zbog ugroze nacionalnih interesa. Te je istovremeno tražena istraga zbog ugroze državne sigurnosti onih koji su ovim radnjama sudjelovali. Sad ću samo kratko citirati profesora doktora Stanka Uršića, citat zbog kojeg mislim da nije ovdje smio biti. Znači, citiram. Ne postoji država koja će dati reverzibilnu elektranu u privatno vlasništvo, jer to je onaj prekidač koji netko može držati u svakom nas trenutku ucjenjivati. Ne može se ispod državne kontrole, ispod javne kontrole
izuzeti revizibilna elektrana. To je nezamislivo u civilizaciji. U civiliziranoj državi koja drži do sebe, to je nezamislivo. Ne postoji takva. Hrvatska bi bila prva država na svijetu, vjerojatno u svemiru, koja bi to dopustila. Završen citat. Sad bi mogao još nešto iz toga strategije nacionalne sigurnosti, ali smatram, ako nekoga zanima, ja to mogu ili može doći tamo uzeti, tako da vas tim sada. Uglavnom, ono što je bitno da smo uputili u Sabor i da su oni zaprimili naš zahtjev za preispitivanje odgovornosti zbog ugroze nacionalnih interesa i državne sigurnosti. Tražit ćemo preispitivanje i odgovornost svih onih koji su u ovome sudjelovali. Zahvaljujem. I samo da još kratko da završim sa vodom. Voda je naš život. Voda je život. Apeliram na vijećnike da glasaju po savjesti, da glasaju odgovorno i da uvažavaju glas javnosti. Ja predstavljam jedan mali, ne znam koliki, jedan dio javnosti, pogotovo dragovoljačke braniteljske populacije, i vjerujte, kad su ljudi rekli da će životima braniti Cetinu i Peruću, onda vjerujte tim ljudima da su znali šta govore u tom momentu, jer nismo blefirali 1991. ne blefiramo ni sada. Eto, zahvaljujem. Evo čuli smo gospodina Željana Jurlina koji je obratio vam se i iznio mišljenje. Uvodna izlaganja ovim smo